Da, vidim, probili su moj položaj. Gdje je zapovjednik? Uđi u kuću. Eno ga u dvorištu gađa tenkove. Mladić, koji me pozvao u kuću, stajao je na ulazan gradima. Kada sam ušao, providio je u smjeru iz kojega sam dotrčao, a onda u čitavoj simfoniji mijukanja metaka i mnoštva eksplozija, na okret me je ponukao duh udarac iza mojih leđa. Mladić je ležao preko kućnog praga. Noge su mu ostale u kući i tresu se. Prednji dio tijela ležao je na stazi. Hitro ga uvlačim u kuću tražeći ranu. Tek kada sam uvukao cijelo tijelo, vidim rupicu na kacigi u predjelu sredine čela. Direktni snajperski pogodak u glavu. Eksplozija tenkovskog projektila prelazi kuće. Posvuda praćina. Pucam. Mijenjam već česti spremni. Ponovo eksplozija projektila u drugom predjelu. Od siline eksplozije izlijeću prozorski ofiri. Cijev od strojnice zažarila se i zakrivila u desnu stranu. Panično pušem po njoj, ne bi li se ohladila. Stavljam novi spremni.